Upravo tako. Nastup, to je nastup. To je jedan igrokaz, to je jedna farsa. Evo, Ivan Turudić je također jedno ogledalo, jedna slika urušenih institucija. Ali isto tako, kad još govorimo o danu Hrvatskog sabora, pa treba reći da je Andrej Plenković hrvatskim građanima oduzeo sabor, oduzeo im je parlament. U tom parlamentu, kad se pojavi jedan Ivan Turudić, koji bi trebao biti perjanica kaznenog progona i zaštite interesa svih hrvatskih građana, zapravo se pojavljuje samo kao sluga i kao zaštitnik upravo onih koje bi trebao kazneno progoniti. Dakle, nema nikakve sumnje da je dojava o tome da će Šarić biti uhićen došla od strane nekoga ko je visoko pozicioniran unutar sustava USKOK-a i DORH-a. Od odgovornosti za takav propust Ivan Turudić se ne može oprati. On se mogao oprati samo tako da je unutar 24 sata prozvao krivca pa objesio makar nekog pedra, ali nije preuzeo je tu stigmu na sebe. Što nam to govori? To je krajnji stupanj zarobljenosti države u kojoj jedna kriminalna skupina drma i sa izvršnom vlašću i sa parlamentarnom većinom, a nažalost i sa tijelima kaznenog progona i sa neovisnim institucijama koje bi barem to nominalno trebalo biti kao što je to DORH.